Cima, evo pred nama je kao što rekao ekipa Bratstva koja nas čeka u nedjelju na utakmici. Što se tiče ekipe Bratstva, to je sigurno jedna ekipa koja ima dobar individualni kvalitet, koja je u drugom dijelu sezone taj individualni kvalitet uspjela da spoji timsku igru i to pokazuje njihove rezultate. U drugom dijelu sezone imaju iz 12 utakmica osvojenih 30 bodova, što je izuzetno veliki uspjeh. Što se tiče nas, prve sedmice je bilo vanredno kolo, imali smo taj duži put, nije bilo puno vremena za trening, samo je bila regeneracija i uvodni treninzi. Iako smo prethodne dvije utakmice igrali smo dobro, nemamo krizu igre, samo nismo uspjeli da realizujemo tu dobru igru, da te naše šanse pretvorimo u golove. To nas nije pokolebalo, i dalje vjerujemo u sebi, i dalje vjerujemo da ćemo te situacije koje budemo stvorili u budućnosti uspjeti da pretvorimo golove i da ćemo uspjeti da zabilježimo tri boda koja su nam u ovoj utakmici protiv Bratstva od izuzetnog značaja. Primakli smo se kraju, došli na korak do našeg cilja i moramo biti svjesni toga i moramo to pobjedu zgrabiti i kažem još jednom uradovati naše navijače i mir ući tu završu zadnja dva kola što mi ne dočekamo. Pita ljubljački kader iz Muminovića i Terevšagića koji su kartonirani, kako je situacija s ostalim igračima? Tako što se tiče ljubljačkog kadera, njih dvojica su kartonirani, svi ostali igrači su zdravi i na raspolaganju i sigurno da ćemo iznesti najjači tim u momentu koji budemo smatrali da nam može donijeti tri boda i pobjeda. Hvala, pitanje za da. Evo imam ja jednog gospodina Mitrovića, može li se ova utakmica smatrati kao utakmicom sezone s obzirom evo da probiru imali ta četiri boda, možda i više od zavisnosti druge utakmice pred posljednja vrata? Pa sad mislim da svaka utakmica je bitna, svaka, kad se borite za prvo mjesto, svaka je utakmica sezone. Mislim da tako i ova protiv Bratstva, lokalni derbi tu su blizu, nanijeli su nam poraz u prvom dijelu sezone, tamo kod njih to nam je bio drugi poraz od tri koja smo imali u prošlom dijelu sezone, tako da sigurno ta utakmica pored rezultatnog značaja ima i ovaj lokalni. Sigurno da je svaka sljedeća utakmica sezone, tako da i ovaj utakmica sezone ne smijemo šanse ne smijemo propuštati, moramo pisati tri boda kako bi još jednom ponavljam ušli u završnicu što mi nije i tako. Hvala.